Dobro jutro svima, kako stoji Bitcoin danas ili dobar dan vama koji ćete gledati kasnije, možda dobro večer, ovisi ko kada gleda. Danas je tema ovog prvog videa, danas biti će ih dosta Bitcoin. Krenit ćemo sa Bitcoinom, imam jednu jako lijepu vijest, jako dobru vijest kad je Bitcoin u pitanju, atmosfera oko Bitcoina. Prije tog ću vas samo pozdraviti i vas sve nove pozvati ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal. Idemo prema brojci od 34.000 tisuće još samo malo nam nedostaje, pridružite nam se i vi i jedan jedini lajk like. ako date puno ćete mi pomoći u razvoju ovog kanala danas oko 2 3 sata popodne u goste mi dolazi napokon Crypto Insider, za vas koji ne znate, jedna od najjačih Telegram grupa na, na Balkanu, rade strašne stvari i proći ćemo jako puno tema, biti će jako zanimljivo dok ja taj video smontiram, uploadam, bla bla bla, očekujte već popodne video na kanalu, tako da svakako danas bit će jako interesantno, baš se veselim. Uglavnom, vratit ćemo se na Bitcoin na brzinu. Koja je to vijest? Što je to što vam želim pokazati? Bitcoin je trenutno na cijeni od 16.551 u trenutku snimanja ovog videa izgleda za medije, za sve skeptike, izgleda jako loše, međutim sve je u redu sa Bitcoinom, ja se osobno nadam, to sam vam već rekao nekoliko puta u zadnje vrijeme, vjerujem i nadam se nekako da on može ići i dolje, međutim kupujem stalno po svim cijenama jer uvijek imam primisao što ako se dogodi ovo, vratimo se unatrag ovdje, pogledajte ovo, u samo par dana eksplozija bez povratka, eksplozija koja u 18-19 dana Ode odmah na X2, čak i više nego X2 i onda jedan veliki reli. Nikad ne znate što se može dogoditi sa Bitcoinom. Bitcoin je nepredvidljiv i jednostavno svi koji planiraju sa Bitcoinom dugoročno, moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet naravno, ovo su sve dobre cijene za kupovinu, za ulazak. I 19, 20, i 30, i 15, i 16, koliko god da bude, ko može, koliko može, dolar cost average tehnika ne može faliti. Međutim, vratimo se na ono što sam htio pokazati, što je jako dobro, što je lijepa vjeza za Bitcoin i s tim otvaramo današnji dan. Idemo na Twitter, Predsjednik El Salvadora, Nayib Bukele, objavio je tweet, znači We are buying one bitcoin every day starting tomorrow. Znači, država El Salvador ide opet na dollar cost average tehniku, znači svaki dan će kupovati jedan bitcoin. Wow, ovo je lijepa stvar, ovo je velika vijest. Mnogi oponenti predsjednika El Salvadora napadali su ga kao da je cijena Bitcoina manja od one po kojoj su oni kupovali i tako dalje. Svi koji su protiv, protiv njega, protiv njegove politike svi kažu je izgubio se, nije izgubio ništa jer nije prodao, oni samo kupuju a El Salvador je objavio strašne podatke nakon što su se odlučili na opće prihvaćanje Bitcoina koliko im je skočio porast prometa od turizma, koliko je skočila potrošnja kroz Bitcoin, koliko je novih ljudi došlo u El Salvador baš zbog Bitcoina, koliki je porast noćenja, koliko je ekonomija reagirala. Velike, velike stvari im se događaju i to je ono o čemu se ne piše, to je ono što nećete vidjeti. Svi će vam samo prikazati to. El Salvador je kupio Bitcoin po cijeni recimo 25.000 dolara, sada je cijena 16.000. Koliko je El Salvador izgubio? Nije El, nije El Salvador izgubio ništa, El Salvador je ovdje samo na dobitku. I s tim smo otvorili današnji dan, nemojte biti u zaostatku, pogledajte još videa na kanalu i vidimo se kasnije, jedva čekam gostovanje Crypto Insider, bit će jako zanimljivo, vidimo se.